ili nekog drugog kandidata možda, to bi mogli to napraviti nešto? Potpuno je nevažno tko će biti na funkciji, dakle, u tom ministarstvu, jer smo mi imali, evo, ovo je treći ministar, dakle, bio je Štromar, Horvat, Paladina, imali smo dva šefa Fonda za obnovu, dakle, to je ukupno pet ljudi, ništa se nije promijenilo, dakle, ovdje ljudi očito nisu bitni, taj kadrovski bazen HDZ-a je sve pliči i pliči i nitko se zapravo ne želi ni uhvatiti tog posla. Ovo su sada ucjene, tko bi to prihvatio. Ja mislim da nitko ne trči prihvatiti tu funkciju i nisam uvjeren da će se nešto posebno promijeniti. Ima nekakvih teorija koje kažu HDZ namjerno nije obnavljao Banovinu, čekao izbornu godinu pa će sad kao nešto obnoviti jer ljudi brzo zaboravljaju. Ja ne vjerujem u takve teorije, jednostavno oni nemaju ni sposobnosti, a ni volje da nešto promijene. Ja sam predlagao opoziciji, žao mi je što nismo išli u tom smjeru, da idemo u opoziv ministra Paladina, imat ćemo danas jedan sastanak, mislim da još uvijek nije kasno, ne zato što bi Paladina bio kriv zbog toga što nije došlo do obnove, nego kako bismo upozorili na činjenicu da je samo prije nekoliko mjeseci, kada smo mi upozoravali da je taj čovjek kompromitiran, da se uz njega vežu mnoge afere, da neće napraviti ništa što se tiče obnove, Andrej Plenković uvjeravao da je on baš taj koji treba doći na tu funkciju. I jedino je opoziv instrument koji nam omogućava da što prije imamo raspravu o stanju na Banovini i da kao krivca preko opoziva ministra Paladine upravo apostrofiramo Andreja Plenkovića. Bilo je nekakvih prijedloga moguće interpelacije, to je dobar prijedlog iz opozicije, ali interpelacija može doći na dnevni red ko zna kada, kada vladajući to odluče, ili dva mjeseca je trebamo imati u proceduri pa prikupljati potpise. Ja mislim da je sada vrijeme, evo, treća zima, kako su ljudi u kontejnerima, da progovorimo o tome i u Hrvatskom saboru, ne samo preko konferencija za medije, nego i u sabornici. Pa moguće, ja mislim da mi to još u ovom trenutku ne znamo, jer očito nemamo osobu koja bi se prihvatila te funkcije. Zato premijer jučer nije ni rekao baš to u potpunosti egzaktno. Rekao je da ima blagoslov HDZ-a za promjene oko sustava obnove. Je li ministar Paladina taj, rekao je da u ovom trenutku, što znači da može biti i u ovim trenucima iza, a i da ne mora biti. Tako da ja mislim da to još uvijek nije gotova priča, jer očito nitko nije spreman prihvatiti takvu funkciju, osim nekoga ko nema baš nekakvu perspektivu inače u HDZ-u. Koji je plan B ako ministar Paladina bude smijenjen ovaj tjedan? Dakle, mi imamo samo jedan zadatak kao opozicija, upozoravati na sudbinu naših građana, dakle na težak život u kontejnerima treću zimu, i davati, ne samo upozoravati na to, nego davati konkretne prijedloge. Evo, vidjeli ste kada sam dao amandman i na rebalans proračuna i na proračun, da se ljudima koji su u kontejnerima, da se za njih izdvoje mjesečno određena sredstva, tada su to nazivali populizmom, da bi uskoro u onom paketu vladinom, novogodišnjem ili božićnom pomoći bili i ljudi koji su u kontejnerima. Dakle, to je sve što mi možemo davati, određene prijedloge, pritiskati, upozoravati, i možda to natjera vladu, neovisno o tome tko će biti ministar, da stvari ubrza i da sve svoje kapacitete, sve što radi, usmjeri upravo prema Banovini. Ja sam uvjeren da će sva opozicija, neovisno o tome kakve mi imali poglede na to što bi u ovom trenutku trebalo napraviti, da će sva opozicija gurati u tom smjeru, onda da će i vladajući nešto više učiniti za Banovinu. Dakle, koliko sam ja upoznat, na ovom sastanku bi trebali biti, i to sam vidio negdje u medijima, predsjednik SDP-a Peđa Grbin, Sandra Benčić iz Možemo, i pozvan sam ja. Hoće li biti neki širi sastanak opozicije danas ili sutra, to u ovom trenutku ne mogu znati.